Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vrh vlade treba se povući, jasno je poručio gradonačelnik Zagreba Oreškoviću, Karamarku i Petrovu. Ipak Bandić smatra da je realnije preslagivanje nego novi izbori. Ne hoće li podržati Marića, HDZ-ovog kandidata za novog mandatara, ne želi otkriti. Zdravko Marić kandidat je HDZ-a za novog predsjednika vlade, no Marić će Tihomira Oreškovića na funkciji predsjednika vlade zamijeniti jedino ako dobije 76 glasova u Saboru. Tko će glasovati za opoziv Oreškovića te za novog mandatara već se danima špekulira. Zagrebački gradonačelnik mišljenja je da će se vlada uspjeti presložiti. 60% da će se presložiti nova vlast, 40% da će biti novi izbori. To vam govori Milan Bandić. Objavite to. Znači li to da će podržati Zdravka Marića za novog mandatara, odgovara. Neće biti problema sa čovjekom koji je kompetentan, stručan, dolazi iz realnog sektora, kojim sam imao iskustva zadnja 3 mjeseca raditi, da dobije povjerenje zastupnika Stranke rada i solidarnosti kao mandatar. Neće tu biti problema. Ja očekujem probleme druge naravi. Ukoliko se u pregovorima sa mandatarom ne iskristaliziraju 3 stvari i ne realiziraju, i u konačnici realiziraju, a to je da na čelo timova, odnosno resornih ministarstava, dođu ljudi stručni i kompetentni kao i mandatar za svoje polje djelovanja, onda zastupnici Stranke rada solidarnosti ne žele u tome sudjelovati u toj vladi, niti će dati svoj glas u Saboru. No Bandić je jasan u jednom, vrh vlade treba odstupiti. Ne treba glasati ni o Oreškoviću, ni o Karamarku, ni o Petrovu. Oni se trebaju sami povući. Ako imaju, ako čovjek ima malo morala, mora se povući. Sva 3. Pa šta vi mislite da je jedan kriv? Pa sva 3. Moral nalaže da se povuku sva 3. I da se probaju izmiješati ponovo karte, ako ne onda izbori. I dok poziva na ostavke, Bandić još uvijek drži sve karte otvorene. Jer kako kaže... Pa nisam beda, sve u svoje vrijeme. Tajming je u policiji jako važan. Čelni ljudi grada Zagreba i Hrvatskih autocesta potpisali su sporazum o izgradnji prijelaza preko ranžirnog kolodvora i spajanju Sarajevske ulice s novom prometnicom prema Sisku. Projekt vrijedan 510 milijuna kuna biće apliciran na europske fondove, a radovi bi trebali započeti 2018. godine. Dugo najavljivani projekt rekonstrukcije Sarajevske ulice s nastavkom na autocestu Zagreb-Sisak dobio je zeleno svjetlo. Ambiciozan projekt premošćivanja ranžirnog kolodvora te širenje tramvajske mreže u Novom Zagrebu zajednički je projekt grada Zagreba i Hrvatskih autocesta. I od Vatikanske preko produljena Sarajevska preko ranžirnog kolodvora treba spojiti sa postojećom obilaznicom, odnosno priključenjem na brzu cestu za autoput Zagreb-Sisak, koja je sada napravljena do Lekenika. Negdje, tako. I evo, hvala Bogu da čekali smo ovo dugo. Ovime u biti otvaramo vrata da taj projekt nastavimo i da odradimo ono što mi trebamo odraditi sa svoje strane, što trebaju odraditi Hrvatske autoceste sa svoje strane i da to što prije pustimo u promet građanima grada Zagreba i građanima Republike Hrvatske. Rekonstrukcija Sarajevske ulice dio je prometne i tehnološke cjeline kojom će Zagreb dobiti novi južni ulaz u grad. Mi smo pustili dio Jakuševac, Velika Gorica i Buševec Lekenik autoceste Zagreb-Sisak u promet. I na sjeveru nam je ostao taj dio preko most preko ranžirnog kolodvora i spoz dalje na Sarajevsku kako bi ta autocesta bila u punoj funkciji i kako bi se naravno povećao promet na toj autocesti. Projekt o kojem govorimo je dosta zahtjevan projekt i sa strane grada i sa strane Hrvatskih autocesta jer imamo jedan veliki objekt koji prelazi preko ranžirnog kolodvora. Kako bi se moglo krenuti u izradu projekta, potrebno je ishoditi potrebnu dokumentaciju. Ja mogu reći, treba ponovo pokrenuti papirologiju za dobivanje lokacijske dozvole koja je izišla, nažalost, u 10. mjesecu prošle godine. Nije bilo dovoljno sinhroniziranog djelovanja stare uprave i grada Zagreba i nismo uspjeli spasiti tu lokacijsku dozvolu. Sada je u tijeku ponovo ishođenje cijele papirologije za lokacijsku dozvolu. A onda sve projektiranje kako ide i osiguravanje sredstava u rebalansu proračuna s naše strane za naš dio posla kojeg trebamo odraditi. Projekt vrijedan 510 milijuna kuna bit će apliciran na europske fondove. Radovi bi trebali započeti 2018. godine, a kraj izgradnje je predviđen koncem 2020. godine. Brendiranje jednog grada se uvelike razlikuje od brendiranja robne marke.
Kod robne marke zapravo stvarate proizvod koji je nekome potreban, dok brendiranje grada obuhvaća postojeće događaje i ljude koji taj grad obilježavaju. Zabok se priključio Varaždinu koji je prvi u Hrvatskoj obavio takav posao. Ljude, događaj i povijest jednog grada kao što je Zabok sakuplja se u knjigu koja postaje knjiga standarda i zapravo je početak oblikovanja vizualnog identiteta. Sakupljanje građe za knjigu standarda brenda Zabok moglo se napraviti ponajviše zahvaljujući ljudima koji su u tom gradu živjeli i djelovali. Biće vjerojatno, bez obzira na naš trud, da i malo značajnije ljude po nekim pitanjima, ne onog popularnosti, spomenemo, ipak će vjerojatno biti onih koji su preskočeni, ali evo šansa je da u sljedećim izdanjima to popravimo. Predstavljanje knjige standarda koje je održano u multimedijalnom centru bilo je prepuno emocija. Emocije su prisutne iz dva razloga, zbog onih kojih više nema, koji su ovdje spomenuti, koji su zaslužni za sve to, a još više su vam emocije prisutne kad vidiš tu mladost koja zapravo nosi cijeli taj projekat i mladost koja stoji iza njih, koja je uključena u projekat, zapravo da nema bojazni da se projekat neće nastaviti i u novim generacijama. Brendiranje jednog grada ne mijenja njegov život, već ga opisuje i podiže na jednu drugačiju razinu da ga se može pokazati drugima. U Hrvatskoj se tako samo dva grada na taj način brendirala, Varaždin i sad Zabok, i sad još par gradova isto mi radimo, ali jer u principu uvijek kad se misli na brend grada, onda se misli da se to izdizajnira logotip koji se stavi na čaše, majice, oj da je to, a brend je puno, puno više od samog logotipa. Je, i to je dio, ali on je puno, puno više. Događaj i ljudi koji su se izmjenjivali u predstavljanju knjige standarda trebali bi iznjedriti da se sami građani Zaboka više ponose onim što imaju. Mi bi trebali biti kao na početku, treba biti svjesna sredine, treba se ponositi s njom, ali onda treba i pokazati drugima. A ne sad, ne mislim čisto da radi nekog gospodarskog dobitka, nek samo radi svoje prepoznatljivosti. Vizualni identitet koji se dobiva na kraju čitave priče bi trebao zapravo biti skup povijesnih činjenica i ljudi koji žive Zabok, jer samo na taj način dobivamo identitet koji odašilje snažnu poruku da Zabok njeguje jedan svoj stil gospodarstva, kulture, glazbe i umjetnosti. Ukratko, Zabok je drugačije Zagorje. Zbog dotrajalih vodovodnih cijevi starih 60 godina, Vinogradska ulica u Sisku pretvorila se u malo gradilište. Građani će dobiti kanalizacijsku mrežu te novu vodovodnu mrežu, no priključci će ih i koštati. Osim toga, veliki propusti zabilježeni su u Lađarskoj ulici. U tijeku je rekonstrukcija prve faze radova u Vinogradarskoj ulici u Sisku. Radovi su ukupne vrijednosti 3,3 milijuna kuna, od čega 1 milijun kuna sufinancira Sisačko-moslavačka županija temeljem sporazuma koji smo potpisali. I evo, u ovoj dionici dužine 476 metara mijenjamo vodovodnu mrežu, stavljamo kanalizaciju i dakle stavljamo novi asfaltni sloj na prometnicu. Priključak na novu kanalizacijsku mrežu građani će plaćati. To su vam iznosi negdje od 7 do 9 tisuća kuna. Radovi na prvoj fazi bi trebali biti gotovi do sredine rujna. S druge pak strane, u Lađarskoj ulici postoji problem oko kolektora. Ovdje je toliko velika investicija da možda niste ni svjesni da se nalazite i na poprištu kriminalnih radnji. Dakle, od 2002. do 2005. ovdje je ulupano 19 milijuna kuna novaca sisačkih poreznih obveznika i potpisani papiri da je sve uredno napravljeno i da su ispod cijevi i da je spremno za spajanje na kolektor, da bi dolaskom SDP-a na vlast u gradu Sisku i direktora gospodina Srđana Marića zapravo ustanovljeno jednostavnim geomehaničkim istraživanjem da na većem dio dionice ne samo da cijevi nisu položene, nego uopće ništa od radova nije izvedeno. Stoga je u tijeku projektiranje postojećeg kanalizacijskog sustava. Mogu vam samo reći, znači, da kolektor Lađarska, zašto je on bitan? Zato što cijeli Zeleni Brijeg se spaja na taj kolektor, kao i sliv Viktorovac, koji će u konačnici, otpadna voda će se voditi na uređaj za pročišćavanje voda grada Siska. Hoće li za ovaj propust netko odgovarati, još se ne zna, no gradonačelnica Siska kazala je da su kaznene prijave podnesene nadležnim institucijama. Slijedi pregled kratkih vijesti.
Udruga branitelja Hrvatske Ogranak Voloder sutra organizira još jedne susrete branitelja Hrvatske. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji koju ova udruga organizira po 17. put. Ove godine na susretima se očekuju branitelji s područja gotovo cijele Hrvatske. Branitelji bi se trebali natjecati u 4 discipline, i to u malom nogometu, bacanju kamena s ramena, visećoj kuglani te stolnom tenisu. Događanja počinju od jutra, točnije od 8 sati u središtu Volodera. Organizatori pozivaju branitelje da dođu na susrete te da aktivno sudjeluju u natjecanju ili kao natjecatelj ili kao gledatelj. U Gornjoj Gračenici na području grada Popovače sutra se nastavlja obilježavanje Dana grada, i to tradicionalnom manifestacijom Lipenjski susreti, koju po 15. put organizira KUD Moslavka. Iako glavni dio programa počinje navečer u 19 sati nastupom KUD-ova, i to iz Suhopolja, Donje Gračenice, Paklenice, Velike Ludine te KUD-a domaćina, organizatori su ovogodišnji program Lipenjskih susreta obogatili nogometnom utakmicom, uličnom utrkom u spomen na poginule branitelje te svetom misom. Za kraj programa predviđena je zabava uz moslavačke lole. Učenici područnih škola iz osnovne škole Banova Jaruga kod Kutine u sklopu građanskog odgoja susreli su se s prvim čovjekom Kutine, gradonačelnikom Andrijom Rudićem. Bila je to prigoda da doznaju nešto više o funkcioniranju grada, ali i da se potuže što bi željeli da se napravi u njihovim sredinama. U planu i programu nižih razreda osnovnih škola između ostalog stoji upoznavanje s lokalnom samoupravom. Iz tog razloga učenici područnih škola Zbjegovača, Jamarica i Janja Lipa iz matične škole Banova Jaruga kod Kutine posljednjih dana škole posjetili su gradonačelnika Andriju Rudića. Tom prigodom Marko Gradinac, učenik 3. razreda, pročitao je pismo koje je napisao gradonačelniku, u kojem je između ostalog naveo što bi želio da se napravi za svu djecu u njegovom naselju. Volio bih kada bi u našim malim selima bilo igrališta sa puno dječjih sprava kao što ih ima u Kutini. Još bih volio da u školi imamo novije stolove i stolice. Iako nije previše, želio bih novo računalo, jer ovo naše staro stalno kašlje, staje i štuca i stalno nam veza s internetom puca. Gradonačelnik Rudić ostao je zatečen konkretnim zahtjevima djece, ali mu je bilo drago što su već u ovoj dobi pokazali da znaju što žele. Obećano je da će grad ispuniti dječje želje. Osim dječjih igrališta, osim tih škola koje mi moramo održavati, ove godine ćemo u Jamaricama napraviti novi krov na školi, jer tamo vam je curio krov. Gradonačelnik je učenike upoznao s onim što se trenutno radi i priprema na njihovom području, a bila je ovo i prigoda da djeca pitaju gradonačelnika što njih zanima. Tako su pitali o njegovoj funkciji gradonačelnika, što mu se sviđa, a što ne na poslu, a zanimalo ih je i pamtili nešto posebno iz škole. Na kraju susreta učenici su gradonačelniku uručili poklon, te su se za uspomenu i sjećanje svi zajedno slikali. Cjelogodišnji projekt afirmacije Martićeve te okolnih ulica kao kreativne četvrti traje već godinu dana, a njegov vrhunac bit će održavanje četverodnevnog festivala Design District Zagreb. Festival počinje 16. lipnja, na njemu će sudjelovati 300 sudionika koji će predstaviti 100 projekata od raznih radionica do izložba. Od 16. do 19. lipnja Zagrebačka Martićeva te njene okolne ulice postaće centar zbivanja posve novog festivala Design District Zagreb. U vrijeme održavanja festivala svoja vrata otvorit će brojna napuštena dvorišta, razne izložbe i nastupi bit će održani u parkovima te na ulicama. Posjetitelji će moći sudjelovati u bogatom kulturnom programu čiji je cilj oživjeti ovaj dio grada te potaknuti njegov urbani razvoj. Ovaj festival zapravo aktivira sve dionike lokalne scene kvarta, sve koji na bilo koji način sudjeluju u nekim kreativnim djelatnostima. Design District Zagreb zamišljen je kao cjelogodišnji program čiji je cilj kvart oko Martićeve, dakle Šubićevu, Zvonimirovu, Draškovićevu i Vlašku ulicu, dugoročno afirmirati kao kreativnu četvrt. Festival je zapravo vrhunac cjelogodišnjeg rada,
objašnjava njegova direktorica. Program je vrlo populističan zapravo i inkluzivan na najbolji mogući način. Imamo jako puno, recimo, radionica, do it yourself, uradi sam radionica, to će biti ona izrada betonskih posuda i radionica pravljena čokolade, maketarnica, pop-up fab lab, znači radionica digitalne fabrikacije. Uređen je i urbani vrt na krovu novo obnovljenog drvenog nebodera u Martićevoj, dok će u parku 100. brigade Hrvatske vojske biti postavljena vrlo atraktivna instalacija Site Specific autora Newman for Use. Zanimljivo je da su se u projekt uključili i stanari ulice. Ja kad sam odrastao u ovom kvartu, onda naravno je tu bila Martićeva poznata kao ulica sa autodijelovima. I naravno nakon 90. godina kad je sustav se promijenio, kupnje auta, održavanje auta i kad su nastali saloni okolo, onda je se naprosto ulica sa rezervnim dijelovima ispraznila. Jedno vrijeme je bila prazna i onda se desio ovaj prevrat. Podršku festivalu dali su Grad Zagreb i turistička zajednica. Ovaj dio Grada Zagreba već u zadnjih nekoliko godina uistinu živi dizajn. Uistinu živi onaj poseban, rekla bih, zagrebački štih i zagrebački flair, tako da se na neki način inicijativa koja postoji i od samih umjetnika, arhitekata, dizajnera i ugostitelja sa ovim projektom zapravo samo zaokružuje. To je biti želja da se kroz multidisciplinirane projekte ožive stare jezgre grada. Iako je na oživljavanju ovog zagrebačkog kvarta puno napravljeno, ostaje još dosta posla jer se upravo u njemu nalaze građevine kojima je hitno potrebna revitalizacija, a to su blok Padel te bivša vojna bolnica u Vlaškoj. Na natječaj Državne uprave za zaštitu i spašavanje, katastrofa i snaga sustava civilne zaštite pristiglo je 285 uradaka. Za 22 najbolje ocijenjena s područja Bjelovarsko-bilogorske županije upriličeno je primanje i podjela priznanja. Kako bi se podigla svijest o postojanju prijetnji od prirodnih i tehničko-tehnoloških katastrofa, Državna uprava za zaštitu i spašavanje provodi aktivnosti kojima se djeca i mladi educiraju o mogućim prijetnjama te o sustavu zaštite i spašavanja u Republici Hrvatskoj. Jedna od tih aktivnosti Državne uprave za zaštitu i spašavanje, provedene u suradnji s područnim uredom Bjelovar, je likovni, literarni i video foto natječaj katastrofa i snaga sustava civilne zaštite. Ove godine je na natječaj pristiglo ukupno 285 radova, natječaj Državne uprave zaštite i spašavanje na temu katastrofa i sustav civilne zaštite. A zašto se organizira ovaj natječaj? Natječaj se organizira da bismo upoznali naše građane, a osobito našu djecu, sa sustavom civilne zaštite, da ih upoznamo koje su to snage koje djeluju u slučaju bilo koje nesreće, katastrofe i naravno da nauče kako se koristiti sustavom, osobito kako pozvati broj 112. Povjerenstvo sastavljeno od stručnih djelatnika Državne uprave za zaštitu i spašavanje područnog ureda Bjelovar i Bjelovarsko-bilogorske županije nije imalo lak zadatak izabrati najbolje radove. Da smo dobro odradili svoj posao, govori činjenica da jedan od radova između u kategoriji djece predškolskog odgoja, uzrasta, dobio i nagradu na državnoj razini, osvojilo, natjecateljica je osvojila treće mjesto. Dodajmo na kraju i to da je za autore najboljih radova s područja Bjelovarsko-bilogorske županije upriličeno primanje na kojem su im dodijeljena posebna priznanja. Stubičke Toplice su jedno od najuređenijih turističkih mjesta. Potvrda te činjenice i mnoštvo osvojenih zelenih cvjetova Hrvatske turističke zajednice koji se dodjeljuju za najljepše uređeno kontinentalno turističko mjesto. Da se takav status očuva, potrebno je odgajati mlade naraštaje da vole i cijene prirodu i da s njom žive. Osnovna škola Stubičke Toplice stoga provodi akciju Cvjetni korzo na kojoj nastupaju učenici te škole kao svečanost kojom obilježavaju kraj školske godine. Unatoč lošem vremenu koje je pokvarilo dječju manifestaciju Cvjetni korzo u Stubičkim Toplicama, ona je održana umjesto u parku Maksimilijana Vrhovca u dječjem vrtiću Zvirek. Ove godine nas je vrijeme malo omelo, pa je povorka bila u nešto skraćenom obliku, no međutim evo dogovorili smo se da ćemo ga ponoviti u 9. mjesecu i na taj način započeti novu školsku, odnosno novu pedagošku godinu.
Ovom prilikom djeca uz pomoć svojih učiteljica, svojih teta iz vrtića, roditelja, baka, evo, sašili su, napravili su kostime, tako da ovdje danas možemo vidjeti i bubamare, i tretinčice, i leptire, i pčelice, i razno drugo cvijeće. Nakon povorke koja se kretala od osnovne škole do vrtića, djecu je dočekalo jedno lijepo druženje s kazalištem Lutaka. Vrtić nam je naime ustupio prostor za održavanje kazališne predstave koje društvo Naša djeca daruje svim mališanima, ne samo osnovne škole dječjeg vrtića, nego i svi koji su bili zainteresirani i poželjeli doći danas na ovu završnicu. Ova priredba je samo jedna od niza aktivnosti koje se održavaju u Stubičkim toplicama. U suradnji su svi subjekti koji djeluju, počev od osnovne škole dječjeg vrtića Zvirek, turističke zajednice, raznih udruga koje djeluju na području općine Stubičke Toplice. Sve se to naravno odvija pod pokroviteljstvom općine Stubičke Toplice, koja je naravno zbog toga sretna i sve to doprinosi stvaranju jednog zajedništva i jednog boljeg okruženja u kojem odrastaju pogotovo djeca i ovi maleni. Djelatnicima općine, kao i nekim od udruga Stubičkih toplica, predstoji ljeto u kojem neće imati baš previše odmora, jer predstoje pripreme za likovnu koloniju koja se održava u kolovozu, te niz priredbi koje kreću odmah nakon nje. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.